posljednji korak od svih onih faza sanacije našeg odlagališta otpada, koje je za nas iznimno interesantno i važno za cjelokupni arhipelag, zato što evo grad Cres i grad Mali Lošinj dijele komunalno poduzeće u čijem sastavu imamo još 5 nastanjenih malih otoka, to su Susak, Ilovik, Vele Male Strakane i Unije, sa kojih se isto tako prevozi otpad. Pa je ovaj posljednji korak nakon izgradnje pretovarne stanice, sortirnice, ulazno-izlazne rampe i kompostane koje će se realizirati na području grada Cresa, ova sanacija deponija, veliki zahvat, iznimno važan i vrijedan, koji će sasvim sigurno na neki način biti evo posljednja točka koja će zaokružiti evo cjelokupnu tu našu sanaciju i biti točka na i u očuvanju i zaštiti našeg okoliša koji pozdravljaju svi naši građani. Poštovana gradonačelnice Crikvenice, direktore fonda, predstavnici medija, evo sve vas lijepo pozdravljam i čast mi je zaista nazočiti današnjem potpisivanju za ova dva projekta, za naša dva grada, kad kažem naša, to su dva grada u Primorsko-goranskoj županiji, koji su i perjanica turizma, čiji će zapravo svojim potpisivanjem ovi projekti uvelike doprinijeti boljitku i razvoju tih gradova, pa u tom smislu svaki projekt koji donosi boljitak, svaki projekt kojim se poboljšava kvaliteta života lokalnog stanovništva, ulaganje u potencijal toga područja i poticaj za budući napredak. I naravno tu želim naglasiti da je Vlada Republike Hrvatske čitavo ovo vrijeme, sada već u trećem mandatu, pokazala da je ravnomjerni razvoj svih krajeva Hrvatske jedan od važnijih odrednica naše politike, ovih projekata, i što je bitno da će se ovim projektima očuvati i resursi, prirodni resursi u ovih dvaju gradova, tako da u tom smislu evo zaista pozdravljamo ovo današnje potpisivanje. Zahvaljujem ministrici Vučković koja ažurno i predano radi svoj posao i evo čestitam i njoj, naravno njezinim suradnicima i ovdje gradonačelnici su tu i njima na dobivenim sredstvima, naravno, i vjerujem da će se ovi projekti uspješno realizirati. Evo, hvala vam. Hvala vam, predsjedniku Vlade Butkoviću. Gospodo, ljubaznošću naših domaćina i potpredsjednika Vlade Republike Hrvatske, meni je pripala čast završiti ova obraćanja danas. Najprije se želim zahvaliti jedinicama lokalne samouprave zbog kojih smo danas ovdje, to su svakako Mali Lošinj i Crikvenica, na predanom radu, dobrim lokalnim inicijativama, te osobito kad govorimo o zaštiti okolišu i gospodarenju otpadom, na odgovornom ponašanju prema prirodi i okolišu, na preuzimanju pravila modernog društva i na pripremljenim brojnim projektima koji dobivaju podršku od Vlade Republike Hrvatske. I to na ovaj način kakav se ovdje radi već i kakav će se kad se realiziraju svi projekti do kraja ostvariti. Mi svi znamo koliko je vrijednih projekata u prometnoj infrastrukturi izgrađeno u Primorsko-goranskoj županiji i cijelom njezinom širenom okruženju. Svakako to možemo zahvaliti i viziji i radu našeg potpredsjednika Vlade Olega Butkovića. Značajni su također i projekti koji se u cijeloj Primorsko-goranskoj županiji ostvaruju u vodno-komunalnom gospodarstvu i zaštitu okoliša, pa ću završiti s tim u mandatu Andreja Plenkovića. Realiziraju se projekti iz područja zaštite okoliša i vodno-komunalnog gospodarstva te gospodarenja otpadom u vrijednosti veće od 1 milijardu eura. Ну, что ж. Ну,